Danas je Europski dan bez poginulih u prometu, no podaci u Hrvatskoj porazni su. Broj poginulih u prometu u našoj zemlji u odnosu na godinu ranije porastao je za 13%. Da bi se te brojke suzbile, u Varaždinskoj su policiji postavili radare za mjerenje brzine u gradu, a preventivnim akcijama upozoravaju na zaštitu najranjivijih djece. U 20 godina Varaždinski kraj ne pamti tako tešku prometnu nesreću kao što je bila ona 4. rujna. 4 su osobe poginule kad je 18-godišnjak preticao preko pune crte na Varaždin Bregu. Čuo sam kočenje i on udarac. Malo kočenje. 2 sekunde i udarac. To su svetla letala po zraku gore. Prašine je bilo, katastrofa, užas. Da je vozačka kultura na sjeveru Hrvatske loša, dokazuju podaci o broju prekršaja koje su zabilježili novopostavljeni radari. U 3 mjeseca naplaćeno je gotovo 2000 kazni. Moram reći da u tom testnom razdoblju koje još uvijek traje, 3 mjeseca, nismo utvrđivali manja prekoračenja brzina, da smo to radili u pravilu brzine veće od 30 km od dopuštene postavljenim prometnim znakom i propisom, ali što da kako ne znači da u narednom razdoblju nećemo utvrđivati i manja prekoračenja. Jednom je vozaču s varaždinskog područja na kućnu adresu poslano 19 kazni, koje je platio 12.000 kuna. A najteži prekršaj registrirao je upravo ovaj radar u Zagrebačkoj ulici. Ograničenje brzine je 60 km na sat, a vozač je projurio čak 166. Na izlazu iz grada postavljeno je 5 fiksnih kućišta u kojima se izmjenjuju 2 radara. Što kažete o radarima, da li je to potrebno? Potrebno je. Ima divljakov na cesti, treba baš radari biti. U planu je postavljanje kamere i na mjestu strašne nesreće na Varaždin Bregu, te na istočnoj obilaznici i u Međimurskoj ulici. Osim brzine, jutros je varaždinska policija provjeravala sigurnost djece u prometu. Dijete dovesti u vrtić bez odgovarajuće sjedalice nije pametan potez, no neodgovornih je roditelja u Varaždinu bilo. Kazna za takav prekršaj je 500 kuna. Cure više se ne mogu uzeli, samo sjedalice. Samo s mamom. Dođi. Drugi pak sjedalice u vozilu imaju, ali nisu pravilno postavljene. Trebala bi biti ona sjedalica grupe 2, znači veća. Trebala bi koristiti naslonje, ste vidjeli, znači da dijete sjedi u vozilu, da taj remen reže vrat. Treba paziti na svaku sitnicu, jer samo prošle godine u Varaždinskoj županiji u prometu stradalo 30 djece, jedno smrtno. Mislim da je sigurnost djeteta u autu najbitnija, ne? Da svaki normalan roditelj pazi na to. Mi koristimo, imamo sad i drugo dijete i drugu koristimo, ne? I mislim da pravilno koristimo. Sad smo još dobili neke upute od gospodina s policije, tako da samo dobro došlo. No praksa je porazna. Čak svaki 4. roditelj svoje dijete vozi bez sjedalice. Pri brzinama kretanja motornog vozila od 50 km na sat, to su znači uvjeti gradske vožnje, u slučaju prometne nesreće dijete ima, može dobiti takve ozljede kao da to usporedimo sa padom sa 4. kata stambene zgrade. Ja ću samo zapitati da li mi svi koji imamo djecu i svi roditelji koji se brinu o djeci, da li bi dopustili recimo da dijete hoda po krovu stambene zgrade, da hoda po balkonu koja nema zaštitnu ogradu. A policija će nastaviti akcije u ostalim dijelovima Hrvatske. U studiju pozdravljam gospodina Željka Marušića, stručnjaka za sigurnost u prometu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Pozdravljam gospodina Sinišu Mihelića, predsjednika Općeg sindikata policije. Dobar dan. Evo, gospodine Marušić, policijski radari su očito i financijski isplativa investicija. Vjerujem da ih je policija vrlo brzo isplatila obzirom na broj stvarno neopreznih vozača. No koliko su te kamere, odnosno koliko te kamere mogu utjecati na sigurnost u prometu? Kamere mogu jako puno utjecati. To je najvažniji element kojeg možemo uvesti, samo treba to raditi sustavno. I evo, korigirao bi vaše brojke koje jesu bile na početku godine loše. Naime, završili smo 2015. sa 13% više nego 2014. Ali na današnji dan mi imamo 216 poginulih, što je 11% manje nego u prošloj godini. Dakle, stanje se malo smiruje, ali nismo i ne možemo biti zadovoljni. Kamere su jedan od bitnih elemenata sigurnosti. Ja stalno naglašavam kako bi motivirao da se to napravi šire. To je element koji povećava opću sigurnost, pogotovo u gradovima. I to rasterećuje policiju i to motivira vozače da voze oprezno, to štiti građane. Zamislite u noći kad prođete kroz zeleno, a neko se zabije u vas kroz crveno, osim tragičnih posljedica mogućih,
Kako ste dokazali da ste bili u pravu ako nema kamera? Nema kamere, da. Gospodine Mihajlović, vozači i radare često doživljavaju kao policijski reket na cesti. Da, to je jedna činjenica, međutim, morao bi se složiti sa profesorom da je to čista prevencija iz tog razloga što je svaki život koji je spašen, bez obzira ukoliko neko platio bilo koju novčanu kaznu, daleko više vrijedi nego što košta postavljanje i radara i kamera itd. Međutim, postoji jedna stvar koja bi se morala promijeniti da bi se prilikom svakog rekonstruirana cesta ili izgradnja novih prometnica moralo financijski uklopiti i taj dio da se kamere i radari postave. Ne zbog toga da bi se od građana utjerivali nekakav reket, nego jednostavno da bismo postigli prevenciju. Tu ste imali primjer Varaždina gdje postoji nekoliko kamera, međutim nisu one sve u funkciju. A tamo gdje je prazna ta kutija, nema kamere, drugi put će vozači svejedno smanje brzinu. Da. Vidjeli smo akciju provjeravanja je li vozači djecu voze u sjedalicama, ali čini mi se da smo u globalu će biti točna konstatacija da su sjedalice nove, a automobili 15 godina stari. Što nam to govori? Priča se o tome da bi se PDV trebao smanjiti. Može li država biti toliko hrabra i odreći se skupih trošarina kako bi vozili mlađi vozni park u Hrvatskoj? To je jedan kompleksan sklop pitanja, ali se vratim na bit. U pitanju su sjedalice koje trebaju biti certificirane. Ali kad su u pitanju vozila, onda je bitan sustav pričvršćivanja. Ako vi sjedalicu ne možete pričvrstiti, to je neučinkovito, to je sustav ISOFIX, također i sigurnosni pojas koji kod djeteta treba kombinirati sa dodatnim mekanim osloncem. Sve to skupa treba biti napravljeno kako treba jer u protivnom dijete je izloženo pogibelji, ali treba naglasiti da dijete djelujući poput projektila u sudaru. Pogibeljno za dijete, ali ono može usmrtiti i osobu koja je vezana s prijeda. Dakle, to je jedan kompleksni problem i to treba riješiti u cjelini. Kad su u pitanju vozila, starost voznog parka se povećava i mi ćemo ovu godinu zaključiti kad su u pitanju osobna vozila s prosjekom od 13 godina. To je u svakom slučaju loše, ali što je najgore da država praktički stimulira da vi vozite stara vozila i ako kupujete nova vozila, više struko morate porez platiti. Gospodine Mihajlović, ono što će građane i policiju zanimati, već kada smo ovdje svakako i to pitanje otvoriti, reorganizacija MUP-a. Čeka se naravno nova vlada, čeka se kome će MUP pripasti, kojoj opciji političkoj. No ono što je točno, predviđa se navodno sjedišta policijskih uprava samo u 5 gradova. Što će to značiti za građane? Pa gledajte, to kao prvo nije novi projekt. Taj projekt je i 2013. godine još pokrenuo bivši ministar gospodin Ostojić. Ovo je samo nastavak tog projekta i prema tim parametrima koji su 2013. godine projecirani sa tim, znači 5 policijskih uprava plus znači grad Zagreb, se samo taj projekt nastavlja. Tu sad postaje znači nekakva obrazloženja i na znači internetskim stranicama ministarstva, ali mislim da bi trebalo krenuti obrnutim putem. Odnosno, da bi ministarstvo trebalo krenuti od gradova, općina i županija, pokrenuti jednu širu raspravu i nakon toga sročiti taj plan i prijedlog. Zašto? Iz tog razloga što je predviđeno da će upravni poslovi ostati na tim mjestima gdje ne bi postojale policijske postaje. Međutim, tom prilikom se zaboravlja da biste prijavili prebivalište i boravište, mora neko napraviti terensku provjeru. Što rade policijski službenici? Ukoliko se radi stranim državljanima, isto tako morate raditi provjere. Provjere za oružje, razne stvari. Dakle, mora postati čovjek. Mora postati čovjek. Što to znači za sredine u kojima i onako nema ljudi? Gledajte, to je jedna kompleksna stvar. Mislim da bismo trebali, znači ne samo ministarstvo unutarnjih poslova, nego se uključiti strukture od ljudi koji se bave demografskim projekcijama Hrvatske, da se tim ljudima da se napravi jedna projekcija da li će se za idućih 10-15 godina, 5 godina u nekim mjestima gdje se možda nema ljudi, napraviti poticaj da se ljudi vrate. Ili ćete napraviti to da ništa neće biti ni policijski postaj, ničega i potaknut ćete ih na to da nemaju neku sigurnost, percepciju da će se iseliti oni. Neće više niko ostati. Evo, ovo su teme koje smo evo, ovako na brzinu uspjeli otvoriti. Reorganizacija MUP-a, što će značiti za građane i u smislu sigurnosti, ali i ovo pitanje voznog parka i sigurnosti prometa svakako će biti tema naših idućih emisija. Gospodo, hvala na gostovanju. Hvala vama.